bez korijenja i zvučnih grana, bez gnjezda i bez trkutanja. Jarbole, drvo ogoljelo, jarbole, drvo ljubavi, jarbole, drvo nemirno. Visoki jarboli na morima među zvijezdama, u zvonkim zvonjavama, u zvižduku konopaca, u slavlju bura, u srčanosti sunca. Jarboli, jarboli. Vaše drveno sjećanje zaboravilo je tišinu jezera. Vaš smijeh je jecanje, a odmor nemirna igra. Ne otkrivate vjeverice i ljubavni zov jelena kad pod vama matrozi pjevuše tužne napjeve zavičaja. Usidreni u lukama ne vidite svoj lik u slanoj vodi. Obale vas znaju po zastavama, sjekire po čvrstini, a ja, kojeg ste naučili disati, usamljen među putnicima, znam vašu dušu. Uspravnost. Uspravni jarboli, visoki jarboli, drvo posječeno.